Predsjednik Upravnog vijeća škole Aspira, vjerujem da ste zadovoljni ovom prezentacijom koja je pokazala da naš hrvatski turizam što se tiče menadžmenta, turizma, hoteljerstva može i bolje imati kadrove, je li? Ja moram reći da smo stvarno zadovoljni odazivom na prezentaciju međunarodnog studija gastronomije koji je prvi takav u Hrvatskoj, jer to pokazuje da su svi dionici zainteresirani da upravo kroz školovanje, kroz edukaciju kadrova u turizmu Hrvatsku kao destinaciju unaprijedimo, da dugoročno imamo jedan rast, kako onaj naravno financijski, ali isto tako i kvalitativni rast. Ali ne primijetio sam da ste povezani sa nekim gastronomskim obrazovnim institucijama zemalja Europske unije. Zbog čega takva suradnja i što vam ona donosi? Pa ta suradnja je obostrana. U prvom redu mi smo njima interesantni jer mi imamo kadrove koji zaista imaju vrhunsku perspektivu, a kao što znate hotelske kompanije i restorateri vani koji su zaista elitni, oni imaju kroničan nedostatak kadrova. Jedini je problem što ga imamo i mi. Znači sad moramo vidjeti koji su to kadrovi koji mogu ići dalje, koji su to kadrovi koji nama trebaju. Naravno da je nama cilj da najbolje kadrove ostavimo u Hrvatskoj, ali isto tako činjenica da postoje ogromne potrebe i van granica Hrvatske. Profesor Jelić, pratili smo promociju i prezentaciju obrazovne ustanove Aspira ovdje u hotelu Park. Vrhunski je sve to skupa izgledalo. Mnogi postavljaju pitanje i vjeruju da je i takav sadržaj kao dobra prezentacija. Naravno da je sadržaj. Mi u biti, ako nemate sadržaj, ne možete ništa ni prezentirati. Mi smo prvo krenuli sa sadržajem, kad smo izgradili dobar kostur, kad smo dodali sve što na kostur ide, onda smo to prezentirali i javnosti i svijetu, tako neka se zna što radimo i da radimo vrhunske stvari. Stručnjaci i eminentna imena iz svijeta turizma, menadžmenta, gastronomije, ugostiteljstva bili su nazočni na promociji vaše ustanove. Kako ste zapravo vi ovo sve skupa doživjeli? Vas je iznenadilo zapravo odaziv ljudi koji su zainteresirani za ono što vi radite? Pa ja moram reći da me nije iznenadilo iz razloga što su ti ljudi nama i rekli da to napravimo. Znači poduzetnici, ugostitelji, hoteljeri, oni su shvatili da imaju enorman deficit u kadru, vrhunskom kadru u menadžmentu, u hoteljerstvu, tako i u ugostiteljstvu, a s druge strane naravno i u gastronomiji. I mi smo logikom našeg cjeloživotnog obrazovanja išli prema studiju koji će zadovoljiti te potrebe koje tržište u ovom trenutku ima.